Članovi Skupštinske komisije za nauku i obrazovanje Skupštine Tuzlanskog kantona danas su razmatrali prijedlog zakona o upotrebi znakovnog jezika u Tuzlanskom kantonu. Napokon, gluhonijeme osobe dobit će svoja prava i tačno ona koja im pripadaju, da će svoj jezik moći koristiti u svim državnim institucijama, ustanovama, ukoliko pojedina osoba ne razumije, naravno imaće pravo na tumača kako bi mogli izražiti svoju volju u svim ovim ustanovama, kao što sam i prije rekao. Razmatrali su i zahtjev grupe pravnika za preispitivanje nezakonito donesenih izmjena i dopuna pravilnika o uslovima, kriterijima i postupku zapošljavanja osnovnog i srednjeg obrazovanja na području Tuzlanskog kantona. Ono što je jako bitno jeste da smo dobili napokon informacije od Ministarstva obrazovanja u pogledu izrečenih disciplinskih mjera u osnovnim i srednjim školama i dobili smo određene pokazatelje u pogledu obavljivanja razgovora sa učenicima u osnovnim i srednjim školama i njihovim mjerama koje su izrečene. Naravno, nakon analize ovih dokumenata koje smo dobili, Komisija za obrazovanje će uputiti neke izmjene i dopune zakona o osnovnom i srednjem obrazovanju kako bi se pooštrile čak i neke mjere prema direktorima, prema u pogledu zapošljavanja nastavnika, a i u pogledu nepostupanja lica koja su nadležna na to. Komisija je razmatrala nekoliko pojedinačnih pretpostavki kao i nekoliko anonimnih prijava.